Dreamweaver. Priča o malom izvanzemaljcu. Davno, davno, iza 7 zvijezda i 7 kometa, nalazio se planet zvan Upsala hapsala! Ondje je živio jedan maleni izvanzemaljski dječak Imenom Bim Bim. Bok, ja sam Bim Bim! Bim Bim je bio vrlo zabavan i drag. Zabavan sam i drag. Volio se igrati sa svojim prijateljima u školi, gdje su učili zanimljive stvari, poput letjeti unatraške, govoriti s kaktusima, hodati na leđnim perajama, što je pravo da znate, bilo stvarno teško. Baš je teško. Bim Bim je živio u malenom selu, gdje su svi vjerovali i bilo je posve razumno smatrati da njihov svijet pliva u svemiru na 7 golemih riba. Upsala hapsala! I da ga je stvorilo neko davno biće zvano Opsi Upsi. Kad je Apsi Upsiju dojadilo stvaranje riba, svjetova i malih izvanzemaljaca poput Bim Bima, otišlo je na odmor u prasvemir. Treba mi godišnji, papa Bim Bim. U Bim Bimovu selu svi su znali tu staru priču Svi znamo tu priču. i čvrsto vjerovali da je tako. Jednog dana Bim Bimov je otac Bum Bum dobio posao u obližnjem gradu. I on i njegova obitelj morali su preseliti. Bilo je jako teško pozdraviti se sa svojim prijateljima. Zbilja je bilo teško, jer je Bim Bim imao 740 prijatelja koji su živjeli na planini u Limuli. I trebalo je dugo dok se unatraške doleti do njih i svima se kaže doviđenja. Kad je došao u novi grad i krenuo u novu školu, jadnom se Bim Bimu bilo strašno teško prilagoditi novoj okolini. Djeca iz njegova razreda se nisu željela igrati s njim i smatrati ga svojim prijateljem. Vidite, u tom se gradu vjerovalo da je svijet velika kruška koja visi na drvetu zvanom Gori. Bilo im je nepojmljivo da netko može, kao na primjer Bim Bim, vjerovati da svijet plovi kroz svemir na nekim tamo ribama i da ga je stvorio Apsi Upsi. Ta tko je još čuo za takvo što? Prava glupost. Zbog toga što je Bim Bim vjerovao u Apsi Upsija i svemirske ribe, druga djeca u njegovu razredu odlučila su da se neće igrati s njim i da mu neće biti prijatelji. Tjerala su ga od sebe kad bi se pokušao igrati s njima i govorila mu mnoge ružne riječi, pa bi tako naš tužni Bim Bim dolazio svaki dan kući u suzama. Bila je to prava nepravda. Jednog je dana u Bim Bimov razred došla slavna ličnost, pripovjedač zvan Koko Toko. Sva su se djeca jako radovala Koko Toku, jer je znao puno lijepih priča iz minulih vremena. No taman kad je Koko Toko krenuo pričati, jedno je dijete povikalo: Bim Bim, ti s mjesta izađi van. Ti vjeruješ da je svijet stvorio Apsi Upsi i da plovi na ribama,
takvi kao ti ne mogu slušati iste priče s nama ostalima. Čuvši to, pripovjedač Kokotoko se rastuži, jednako kao i maleni Bim Bim, pa reče: ako Bim Bim ne može ostati, bojim se da vam ni ja onda ne mogu ispričati svoje priče. Ali kako? Pa zašto? Bunila su se djeca. Zato što ja, kao i Bim Bim, vjerujem u apsiupsija i da naš svijet plovi kroz svemir na velikim ribama. Djeca su bila zgranuta. Kako je bilo moguće da njihov najveći uzor, pripovjedač Kokotoko, vjeruje u takvo nešto, a oni svi vjeruju u drugo? Pa tko je onda u pravu? Tad im pripovjedač reče: Zar vi, djeco, ne znate da je svijet pun bića koja vjeruju različite stvari? Vjera je, maleni moj, slobodan izbor svakoga od nas. I sve dok onim u što vjerujemo ne činimo zlo drugima i sebi, svatko od nas slobodan je vjerovati što želi. Čuvši mudre pripovjedačeve riječi, djeca se postide svojeg ponašanja prema Bim Bimu. A reći ću vam još i ovo, dječice. Time u što netko drugi vjeruje, ne oduzima vam baš ništa od vašeg vlastitog vjerovanja. Jednako vrijedite i vi i vaš prijatelj Bim Bim. Oprosti, Bim Bim, što ti nismo bili dobri prijatelji, rekoše djeca. I od tog dana nadalje svi su se uvijek lijepo ponašali jedni prema drugima. Pa čak i kad je u razred došla djevojčica Nunu, koja nije željela nikome otkriti u što ona vjeruje, djeca su to poštovala, nisu je ispitivala o tome. Rado su je prihvatili u svoje društvo i lijepo se igrali s njom. A pripovjedač Kokotoko ih je često posjećivao i ispričao im još puno lijepih priča. Kraj!